Kada u banci razgovaraš o stambenom kreditu, u jednom trenutku biraš između fiksne i kombinirane kamatne stope. I najčešće će ti objasniti samo kroz razliku u mjesečnom anuitetu. Ali tu je skrivena zamka, jer kombinirana kamatna stopa nije ni izblizu toliko jednostavna koliko se čini. To je toliko kompleksna tema da sam čak i ja dugo izbjegavao obraditi na ovom kanalu. Ali ljeto je, imam nešto viška vremena, preselio sam se na kratko na jug, pa zašto ne? Zato ostani do kraja ovog videa da saznaš što je kombinirana kamatna stopa, koji sve parametri na nju utječu i na što moraš paziti kada potpisuješ takav kredit. Obećajem ti da ovo nećeš čuti nigdje drugdje. A sada, dok se ja malo udobnije ne smjestim, idemo pogledati kakvo je stanje u hrvatskim bankama. Od 6 najvećih banaka u Hrvatskoj sve nude kredit s fiksnom kamatom, ali njih 5, sve osim PBZ-a, u ponudi imaju i kombiniranu. Štoviše, nešto se baš sad mijenja. Skoro svi krediti izdani do sredine 2023. bili su s kombiniranom kamatnom stopom. Onda, kad su kamate naglo skočile, gotovo su nestali s tržišta. Ali zadnjih nekoliko mjeseci se vraćaju. U travnju ove godine već skoro svaki 5. novi kredit bio kombinirani. Drugim riječima, sve je veća šansa da će ti se baš ta odluka, fiksno ili kombinirano, naći na stolu. Kod fiksne je sve jednostavno. Gledaš koji ti je EKS najniži i to je to. Ali kod kombinirane, cijena tvog kredita se može značajno mijenjati. Zato idemo tu stopu rastaviti na sastavne dijelove, da znaš točno na što pristaješ. Kombinirana kamatna stopa ima 2 faze. U prvoj fazi, koja traje 5 do 7 godina, kamatna stopa ti je fiksna. Znači ti svaki mjesec plaćaš isto kud god tržište otišlo. Ali nakon što taj fiksni period istekne, tvoja kamata prelazi u varijabilnu. To traje do kraja kredita, znači nekad čak i 25 godina. A ta kamata više nije konstanta, ona se mijenja kako se tržište kreće. Pa zašto bi iko uopće izabrao takvu neizvjesnost? Odgovor je jednostavan. Na početku ti izgleda jeftinije. Sjećaš se da sam rekao da ti banka tu odluku najčešće objasni kroz razliku u mjesečnim anuitetima. Evo zašto to tako dobro pali. Uzmimo kredit od 200.000 eura. Po kalkulatoru jedne velike domaće banke, uz fiksnu kamatu anuitet je 831 euro. Uz kombiniranu, gdje je kamata fiksna prvih 5 godina, anuitet pada na 789 eura. To je 42 eura mjesečno manje. Kroz tih 5 godina fiksnog perioda to je oko 2500 eura uštede. I u tom trenutku odluka je naoko jako jednostavna. Kombinirana i jeftinija. Pa zašto ne? Zato ljudi i biraju. Niža je rata, lakše prolaziš provjeru kreditne sposobnosti i možeš podići veći iznos. Ali pazi, ta ušteda 2500 eura traje samo dok ti je kamata fiksna. Što dolazi poslije toga, ovisi o faktorima koji su ti danas potpuno nepoznati. Banka tim potezom jednostavno prebacuje rizik dugoročnog kretanja kamatne stope. Dok god je kamata fiksna, rizik je na banci. Kad ona postane varijabilna, rizik prelazi na tebe. Prije nego što varijabilni dio rastemo na sastavne komade, daj mi samo 2 sekunde. Ako ti je ovakav sadržaj koristan, molim te klikni like i pretplati se na kanal. Tebe ne košta ništa, a jako puno pomaže algoritmu da ovaj sadržaj preporuči što većem broju ljudi. Hvala ti. Kad fiksni period istekne, tvoja kamatna stopa postaje zbroj 2 dijelova. Benchmark plus marža. Benchmark je referentna kamatna stopa Euribor, a marža je ono što banka dodaje na to. Evo kakva je ponuda u ovom trenutku. Ovo su stvarni podaci sa stranica banaka, ali namjerno ne govorim koja je banka koja, jer se ovakve ponude mogu brzo promijeniti. Želim da zapamtiš princip, a ne koja je banka u ovom trenutku najjeftinija, jer to onako možeš sam saznati za par minuta googlanja. Maržama ćemo se isto pozabaviti, ali idemo korak po korak. Krećemo od Euribora. O njemu ti ovisi budućnost, pa je jako dobro znati što je to. Euribor je najjednostavnije rečeno prosječna kamatna stopa po kojoj europske banke posuđuju novac jedna drugoj. To može zamisliti kao nabavnu cijenu novca na tržištu. A kako se kreće? To izravno ovisi o stanju u gospodarstvu. Kada ekonomija snažno raste i prijeti inflacija, Europska središnja banka će dići kamatne stope da ohladi potrošnju i to će gurati Euribor prema gore. Ali kada dođe kriza ili recesija, stope se spuštaju da se kreditiranje olakša. Zato Euribor pada, a novac svima postaje jeftiniji.
I da vidiš koliko se zapravo miče, pogledaj njegovu povijest. Euribor se računa od početka 99. otkad postoji euro. I u tih više od 25 godina teško da bismo ga mogli nazvati stabilnim. Vrhunac je dosegnuo u jesen 2008. usred financijske krize kada se popeo na oko 5,5%. A dno je dotaknuo krajem 2021. kada je pao na minus 0,5%. Da, minus. Referentna kamatna stopa u tom trenutku bila toliko niska da je kamata pala ispod nule. Danas se 12-mjesečni Euribor vrti na oko 2,8%. Znači negdje između ta dva ekstrema, ali daleko od toga da je miran. Sjećaš se još jednog detalja s one tablice. Ne vežu se sve banke na isti Euribor. Vidiš ove oznake 3M, 6M i 12M. To označava o kojem roku se radi. Kada vidiš oznaku 3M Euribor, znači da se radi o cijeni novca za posudbu na 3 mjeseca. 6 je zapravo pola godine, 12 je praktički cijela godina. Misliš da je svejedno za koju kamatu ti je vezan kredit? Nije. Te različite ročnosti imaju različite kamate, a tu razliku zovemo spread. Gledaj na to ovako. Što je kraći rok, manji je rizik. I zato je prirodno očekivati da je 3-mjesečni Euribor nešto niži od 12-mjesečnog. Takva je situacija u stvarnosti. U prosjeku je 12-mjesečni Euribor 0,14% poena veći od 6-mjesečnog i oko 0,24% poena veći od 3-mjesečnog. Ali te razlike nisu fiksne. One mogu biti veće ili manje, a u nekim trenucima čak i negativne. Recimo, najveći spread je bio krajem rujna 2022. a najmanji, čak negativan, je bio krajem rujna 2024. U tom trenutku su imali paradoksalnu situaciju da je 3-mjesečni Euribor bio oko 0,5% veći od 12-mjesečnog. Zaključak je jednostavan. Euribor, tu referentnu kamatnu stopu, ti ne kontroliraš. Ona se miče s tržištem, htio to ili ne. Ali uzmi u obzir o kojem Euriboru se radi. U teoriji ti ide u prilog što kraći Euribor, jer on u pravilu ima nižu kamatnu stopu od dužeg. I sjećaš se da se jedna banka isticala sa najkraćim Euriborom. I sad tvoj logičan zaključak bi bio da je to vjerojatno najpovoljnija banka za takav kredit. Nije. Rekao bi da čak i najgora. Zašto? Zbog marže. Drugi dio tvoje varijabilne kamate je marža. Ako je Euribor cijena novca koju banka plaća, marža je zarada koju na to ostvaruje. A upravo tu je ključna razlika za tebe. Evo kakva je situacija s maržama. Kod ovih 5 banaka marža ide od 0,56% pa sve do 1,75%. To nije mala razlika. Najviša marža je čak 3 puta veća od one najniže, a pričamo o istom kreditu. I sjeća se one banke sa najkraćim Euriborom. Baš ona ima najveću maržu, ovo od 1,75%. Nije problem izračunati kako bi to izgledalo, znamo Euribor stope. Da ti dočaram koliko sve to utječe na konačnu kamatu, razlika bi bila skoro 1% poen između najskuplje i najjeftinije banke. I pazi sad ovo, recimo da biraš između te dvije banke. Opet pričamo o kreditu od 200.000 eura na rok od 30 godina. U trenutku prelaska sa fikse na varijabilnu kamatnu stopu si otplatio tek nešto više od 10% glavnice. I sad, kada se počne računavati varijabilna, kod najjeftinije banke ti mjesečni anuitet iznosi 859 eura, a kod najskuplje 938. Znači skoro 80 eura razlike mjesečno. Uzmi u obzir da ovi anuiteti neće uvijek biti takvi. Banka će ti najčešće svaki 6 mjeseci kamatnu stopu prilagoditi Euriboru u tom trenutku, pa će se tako mijenjati i anuitet. Možemo te reći ovako. Euribor određuje iznos anuiteta i nemaš pojma gdje će biti. Marža određuje razliku između dvije banke i ona ostaje zaključana do kraja kredita. To je jedini prostor da si eventualno pojeftiniš kamatu, jer marža ovisi o tvom profilu, o plaći, o kreditnoj sposobnosti i najvažnije koliko si spreman pregovarati. Dakle, Euribor je fluidan i on se mijenja s tržištem, a marža se ne mijenja nikad. I zato dvije banke koje u početku imaju isti EKS, na kraju mogu imati jako različiti ishod. I zadnji parametar, koliko dugo ti traje period fiksne kamatne stope. Kod ovih banaka situacija je jasna. Sve nude fiksnu kamatnu stopu na 5 godina, samo jedna se ističe sa 7. Što je taj fiksni period duži, to si dulje zaštićen, ali najčešće će ti početna kamata biti nešto više. I tu je zamka. Ljudi se naviknu na fiksnu kamatu na početku, a ne razmišljaju što dolazi poslije.
a poslije dolazi varijabilna za koju danas ne može znati kakva će biti. I zato je taj period trajanja fiksne kamate važan. To ti je nekako vrijeme sigurnosti prije nego što kreneš u nepoznato. U mojim videima na kraju obično dobiješ nekakav konkretan zaključak, savjet, kalkulator ili alat. Kod ovakvog kredita na 20 ili 30 godina to je praktički nemoguće, jer jako puno toga ovisi o Euriboru, gdje će on biti u budućnosti, a to niko ne može znati. Ali nisi potpuno bespomoćan. Drži se sljedećih pravila. Kao prvo, kao i kod svakog drugog kredita, traži ponudu sa najmanjim dodatnim troškovima, znači različitim policama osiguranja i sl. Drugo, najveću pozornost obrati na maržu. Jer ona je donekle pod tvojom kontrolom, znači o njoj čak i možeš pregovarati i kako je danas izboriš, takvu ćeš je plaćati do kraja kredita. I ako možeš, pregovaraj o trajanju fiksne kamatne stope. Kad uspoređuješ ponude, nemoj gledati kakva je brojka danas. Jer nakon fiksnog perioda, tvoja brojka nije ova današnja, nego Euribor plus marža. I opet ponavljam, dvije ponude koje danas možda imaju jako sličan EKS, kad pređemo na varijabilni dio, mogu imati potpuno različitu cijenu kredita. I zato gledaj od čega je ta varijabilna kamatna stopa sastavljena, a ne kolika je ona otprilike sada. Dakle, što mislim o takvim kreditima? Gle, kod fiksa je sve jednostavno. Biraš najniži EKS i to je to. Kod kombinirane ulaziš u teritorij kompleksnih financijskih odluka. Zato osobno i dalje preferiram fiksnu. Ali ako ti dižeš kredit sa kombiniranom stopom, sada mene znaš što je i na što trebaš paziti. Nadam se da ti ovaj video bio koristan. Ako je, klikni like, pretplati se na kanal i podijeli ga s prijateljima. A ja idem u more.